Tumačiti kao da ste već ozbiljno krenuli u kampanju. To osjeća jako na one, inače, videe, odnosno spotove koje gledamo u kampanju. Da, vidio sam da je to tema jutros. Vidio sam isto tako jako puno onih banera na portalima koji su financirani vjerojatno od strane SDP-a, od strane Možemo, pa dakle postavite njima pitanje jesu li oni u predizbornoj kampanji. Ovo je jedan od spotova koji znam jer sam provjerio nije financiran državnim sredstvima, nego je jedan od spotova kakve smo već viđali i ranije. Dakle, nije ovo dio nikakve predizborne kampanje, ovo je dio uobičajenih aktivnosti predsjednika Vlade. Pretpostavljam da je, ako nije državnim, onda je vjerojatno financijski, onda je stranačkim, ali ono što je važno, dakle, nema nikakve zlouporabe državnih sredstava za stranačku promidžbu. Ali miriše li bar na izbore u svijetu, s obzirom na taj video? Ne znam kako to možete mirisati video, ja to još nemam tih spoznaja i mogućnosti. Dobro, još...